košarku, a nije fair. Joj, kako bih voljela da idem na košarkašku sekciju. Ja. Pitam se da li postoji košarkaška sekcija za djevojčice. E, pa ovdje ja pitati trenera. Izvolite, djevojčice, što trebate? Treneri, samo da vas pitam, mi bi voljela isto da treniramo košarku. Pa da li postoji možda košarkaška sekcija za djevojčice? Nažalost, nema košarkaške sekcije za djevojčice. I mi želimo priliku da treniramo košarku.